gospodine Bezmalinoviću, kako pomiriti prerađivačku industriju na otoku i turizam na otoku? Pa moguće je, jednostavno treba voditi računa o svakodnevnim sitnim detaljima iz života i biti pošten prema poslu, prema svojim djelatnicima. U svakom slučaju mi u Sardiniji smo jedan od dobrih primjera da je moguće na način da se radi ozbiljno, da se na dnevnoj bazi prati posao, da se kontroliraju svi proizvodni procesi, utjecaj proizvodnje na ekologiju. U svakom slučaju Brač je dosta komplicirana sredina jer imamo na jednom otoku grad i 7 općina. Poslujemo na cijelom otoku, imamo zaposlenih iz svih općina, tako da smo u normalnim i dobrim prijateljskim kontaktima sa svim općinama i sa gradom Supetrom, redovito komuniciramo i stvar je volje i rada, predanog rada. Kako na koji način ste uspjeli pomiriti situaciju dok druge tvrtke traže zaposlenike, da vi od 350 zaposlenih u Sardini, 320 ih radi i dolazi sa otoka? A Sardina je dosta atraktivan poslodavac, s obzirom da smo se diversificirali najviše u Hrvatskoj svih tvrtki, tako da smo u stanju ponuditi više različitih djelatnosti i poslova radnicima. To je jedan od razloga. Drugi razlog je dosta su nam plaće dobre u odnosu na branšu, sigurno su 10% veće nego u branši. I treći razlog je ova situacija kad se dogodila korona, u onom momentu kad je bilo najgore, kad je bio onaj pravi lockdown, kad je sve zatvoreno bilo, mi smo vidjeli da poslujemo dobro, nismo bili toliko taknuti, industrija proizvodnje hrane nije bila toliko taknuta, tako da smo bili u mogućnosti otvoriti nova radna mjesta i otvorili smo 30 novih radnih mjesta, zaposlili smo 30 mladih ljudi baš u tom momentu i to je nekako, imam dojam da je dalo neki mir i neku viziju budućnosti i sigurnosti ljudima i tako da od tada imamo sve manje i manje problema. Danas nemamo radnika iz inozemstva, imamo par obitelji iz Ukrajine, ali to je više ovako jedan način da pomognemo nego što na nješt, nego što ne potreba i u svakom slučaju gledamo pozitivno na budućnost. Očekivanja od iduće godine, svi spominju inflaciju koja bi navodno trebala biti manja, ali će se i usporiti gospodarski rast. A dobro, u prehrani ne očekujemo neke velike probleme, jer ovdje imamo dosta dobar proizvodni program, radimo delikatesne proizvode i probili smo se de facto na 30 zemalja u izvozu radimo, tako da mi nemamo problema sa dizanjem cijene u odnosu na inflatorne utjecaje na repromaterijale. A dizanje cijene električne energije sigurno utječe na poslovanje? Pa mi smo imali sreću, dosta smo dobro, još prije godinu dana smo potpisali dugoročni ugovor sa HEP-om koji nam daje još 2 godine mira. U međuvremenu radimo na projektu ugradnje 800 kW solara na tvornicu, tako da ja mislim da ćemo riješiti taj problem.